Stožer civilne zaštite grada Svete Nedelje ima 14 članova što se tiče samog stožera, uz to imamo i operativne snage civilne zaštite grada Svete Nedelje koji broji nekih 30 članova. Upravo smo u procesu revidiranja članstva i uključivanja novih članova. Također opremamo jedno centralno mjesto stožera civilne zaštite u društvenom domu u Orešju koje će biti u buduće mjesto i za edukacije samog operativnog stožera civilne zaštite. Evo, obzirom da smo u raznim aktivnostima aktivni, trenutno smo ovdje na jezeru Orešje gdje provodimo eko akciju zajedno sa ronilačkim klubom Adriatic Kroj iz Zagreba koji su dobili u suradnji sa gradom Svetom Nedeljom bespovratna sredstva iz socijalnog fonda Europske unije. Danas je Svjetski dan voda te želimo kroz ovu akciju naglasiti bitnost očuvanja pitkih voda i samu tu ekološku komponentu. Također, obzirom da je ratno stanje na području Ukrajine i Rusije, Stožer civilne zaštite aktivno sudjeluje u zbrinjavanju prisilno raseljenih osoba sa područja Ukrajine. Trenutno ih je u gradu Svete Nedelji oko 56, s tim da imamo najavu još sljedeći tjedan bi trebali stići nekih 12 djece. Trenutno smo u koordinaciji sa svim ostalim službama kako bi im olakšali i tu administrativnu proceduru, a i adekvatno ih zbrinuli od same zdravstvene trijaže do svih osnovnih namirnica, obleke i svih onih potrebnih uvjeta za normalnu socijalizaciju tu kod nas u našem gradu. Također, imamo i neke smjernice vezane za pandemiju, nekako to jenjava, ublažile su se mjere tako da su se i sve ostale građanske aktivnosti povećale. Za sad sve je pod kontrolom, pridržavamo se svih propisa i evo aktivno radimo dalje. U budućnosti pripremamo u travnju vježbu samog stožera civilne zaštite koja će se odvijati na glavnom gradskom trgu. Eto, to je sad u fazi finalizacije i biti će najavljena naravno i svim našim sugrađanima koji su zainteresirani da dođu pogledati. Radi se o evokaciji prilikom ugroze bombom kod bankomata, ali eto, više o detaljima kada razradimo detaljni plan vježbe. Također do kraja godine pripremamo nekih 6-7 edukacije, ovisno kako će nam vremenske prilike dozvoliti sve ove aktivnosti koje imamo, koje će se ticati i suradnje sa Hrvatskom gorskom službom spašavanja oko pronalaska osoba, izgubljenih ljudi na području grada Svete Nedelje gdje ćemo docirati vlastite operativne snage. I vježbu s vatrogascima smo već odradili, imat ćemo vježbu u slučaju ostalih elementarnih nepogoda i ugroza. Pa ja bih rekao da je najizazovniji trenutak bio, osim samih te pandemije koja je imala svoje amplitude, povećanog mjera opreza i to, ali nekako smo se već naviknuli na to. Bio je početak ovog rata, neki izvanredni poziv sa pukovnika Selimovića oko zbrinjavanja samih izbjeglica iz Ukrajine. Mi trebali smo brzo i adekvatno djelovati. Mislim da smo se kao stožer odlično snašli. U 15 minuta se organizirali, napravili operativni sastanak, neki plan prijema. Ljudi iskoordinirali se dobro sa i policijskom postajom Samobor i sa Crvenim križom koji su nekako prve početne točke prijema samih tih ljudi. Eto, to bi istaknuo kao jedan izazovan trenutak koji se dogodio u vrlo kratkom periodu i mislim da za sada sve to dobro ide, da dobro koordiniramo stvari. Naravno, javljaju se i privatno ljudi koji imaju prostor za zbrinjavanje tih prisilno raseljenih osoba. Također njima pomažemo oko same koordinacije i dokumentacije, a i u slučaju da trebaju neku pomoć u vidu
ostalih potreba samih ljudi koji su trenutno smješteni na području grada Svete Nedjelje, tako da evo ja mislim nakon ove ludnice sa koronom da je ovaj rat evo još jedan nastavak jednog turbulentnog vremena koje je iza nas, a kako stvari stoje još ćemo biti u tim vanrednim stanjima određeni vremenski period. Naravno da se svi nadamo da će to što prije završiti, da ćemo se vratiti u nekako stanje mira i blagostanja što svi i željkujemo, jer mislim da su i ljudi već lagano iscrpljeni, a rekao bi i izbombardirani sa raznim medijskim natpisima i to sigurno utječe i na psihičko stanje nacije, a isto tako i na naše sugrađane. Tako da eto, radimo maksimalno angažirano kako bi sve to išlo u nekom miru bez neke pompoznosti, a potajno se nadamo da će to što prije završiti. Naše gradsko društvo Crvenog križa Samobor djeluje na području Samobora, Svete Nedjelje i općine Stupnik. Rašireno je područje, ali evo ukupno imamo trenutno zaposleno 28 ljudi, pa možemo reći i veliki jedno 40-ak aktivnih volontera, pa možemo reći da je tu naša snaga i upravo i to veliko područje na neki način je izazov, ali i s obzirom da je specifično, ali na neki način vrlo lako uz dobru suradnju grada, civilne zaštite uspijemo sve potrebe naših građana, na sve potrebe naših građana odgovoriti. Član ste Stožera civilne zaštite grada Svete Nedjelje i sudjelujete zajedno sa stožerom u provođenju. Tako je, aktivno sudjelujemo i zajednički rješavamo sve problematike i djelujemo upravo u onom ingerencijama što radi Crveni križ. U ovoj trenutnoj situaciji kakva ste potpora stožeru s obzirom na ratno stanje u Ukrajini i raseljene osobe? Pa evo, naše društvo provodi ono što sam i već navela, znači ono što su ovlasti našeg Crvenog križa, znači to je služba traženja, psihosocijalna podrška, podjela humanitarne pomoći, a isto tako sve ono što je potrebno vezano sa socijalne strane. Evo, osigurali smo sada i besplatan tečaj hrvatskog jezika, pomoć kod upisa u školu i osluškujemo potrebe kako raseljenih osoba, ali tako i naših sugrađana, ono što je potrebno. HGSS stanica Samobor aktivno pomaže Stožeru Svete Nedjelje i član je u svim akcijama i potrebama stožera. Većinom smo intervenirali, kako se zove, u potražnim akcijama, što i akcijama spašavanja koje su bile potrebne. Pretežno su u HGSS-u stanici Samobor volonteri, brojimo nekih 45 članova. Otprilike od toga je jedna zaposlena administratorka koja nam je plaćena od centra službe radi papira, tako nas brojimo, znači u HGSS-u postoji dio, znači gorski spašavatelji i pripravnici koji se stječu znanja potrebna da postanu spašavatelji. Da li pati osobni život s obzirom na ovaj način posla? Pa najbliži su jako razumljivi što se toga tiče, tako da shvaćaju moju želju za bavljenje time, ali naravno da moram odvojiti dobar dio i posvetiti se nazad njima. A kako uspijevate uskladiti posao s obzirom da je ovo sve na volonterskoj bazi? Jednostavno kad sam slobodan, ako se dogodi akcija, onda reagiram, znači isto kao i svi drugi, znači kad su većinom slobodni dolaze na intervencije.